Današnji Osječki fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija s radom je započeo prije 46 godina kao studij elektrostrojarstva. Postupno se razvijao i dograđivao dijeleći prostor s elektrotehničkom školom, a sada je došao u fazu u kojoj su im prostorni resursi definitivno nedostatni. Do sada je kroz nekoliko faza provedena izrada projektno-tehničke dokumentacije, ishodili smo sve dozvole i predali smo prijavu za financiranje izgradnje zgrade kroz Nacionalni plan otpornosti i oporavka i jučer smo zaprimili odluku o odabiru, tako da sa sigurnošću možemo reći da vrlo brzo krećemo u aktivnosti pripreme za izgradnju nove zgrade. Novom zgradom koja će biti smještena u sveučilišnom kampusu nastoji se osigurati dodatne kapacitete za nastavu i podići njezinu kvalitetu. Osigurava nam prostor za znanstveno-istraživačke aktivnosti primarno. Dakle, izgradit ćemo nove prostore za nove laboratorije koje ćemo isto tako opremiti sredstvima iz ovog projekta. Osigurat će nam uredske prostore za naše istraživače i za administrativno osoblje. Veliki broj dvorana u kojima ćemo izvoditi između ostalog i nastavu na svim našim studijskim programima, što je posebno bitno za daljnji razvoj fakulteta. Ranije je provedeno istraživanje potreba tržišta rada za naredno petogodišnje razdoblje pokazalo je povećani interes za kadrove iz ovog područja za preko 20%, a da trenutni uvjeti s kojima FERIT raspolaže nisu dovoljni za neki značajniji porast. Mi ćemo dobiti dodatni prostor koji će nam omogućiti da unaprijedimo naše studijske programe, da omogućimo povećanje upisnih mjesta i da osiguramo još više stručnjaka za tržište rada koje se u našem gradu eksponencijalno razvija. I mi kao grad apsolutnu podršku dajemo ovome projektu, a naravno ja uvijek sam tu i onako dosta subjektivan s obzirom da sam i djelatnik Ferita, pa se zaista evo radujem i toj novoj zgradi koja je, po onome što ćemo imati priliku vidjeti danas, će biti iznimno funkcionalna, kvalitetna i sigurno samom tom atraktivnošću privući još više i još kvalitetnije studente. Znanstveno-istraživački centar će biti ustrojbena jedinica fakulteta u kojoj će nastavnici koji su ujedno i znanstvenici provoditi znanstvena istraživanja. Naglasio bih i važnost kibernetičke sigurnosti, osigurati preduvjete za provođenje uspješnih istraživanja i ono što je najbitnije, razvoj novih tehnologija koje neće završiti samo u znanstvenim radovima, nego u primjeni na tržištu. Kroz djelovanje u novoj zgradi predviđena je suradnja, to je i naglasak ovog projekta, sa tvrtkama, razvoj novih rješenja. Prilikom gotovo svih razgovora s potencijalnim investitorima, odnosno ne i potencijalnim, već i onim koji su došli u zonu, pri čemu ističem naravno američku tvrtku Jabil, koja je evo pred samim završetkom izgradnje svoje tvornice u poduzetničkoj zoni Nemetina, ali i niza drugih od tvrtke IMS Gear, koji također uskoro planiraju izgradnju pogona u zoni Nemetin. Dakle, njihovo je uvijek bilo pitanje što je s obrazovnim institucijama, prvenstveno tehničkim fakultetima. Uvelike je tako i FERIT utjecao na takve velike odluke investitora. Zbog toga je i od velike važnosti ovaj projekt, inače vrijedan oko 60 milijuna eura. Radovi trebaju početi već kroz koji mjesec, a završetak se očekuje kroz 3 godine.